gimnazija prema Horozića u Rijeci, idem u rad na drugi pet. I natjecanje u Šuminu sam osvojio srebrnu medalju prošli vikend. Natjecanje održava na gradu Šumenu, koji je dalje vrijedno 100 km od Varne, prema unutrašnjosti Bugarske. Tamo su bili smješteni njihov hotel Šumen, i na te se nije bilo održavano u školi. Ekipno je Hrvatska osvojila prvo mjesto u mlađem timu i drugo mjesto u starijem timu. Nek si ih pozvao na to natjecanje, jer sam na njihovom natjecanju oni koji organiziraju svake godine. Preko toga sam bio pozvao na HIO i na HIO sam bio 10. Pa sam dobio plasman u mlađu ekipu za Hrvatsku koja je išla u Šumen. Soldati su i bili od voditeljskog tipa, to znači da smo trebali za neke unosne podatke ispisati neke izlazne podatke najbrže što smo znali. To je napraviti program koji za neke ulazne podatke ispisuje izlazne podatke.